Pozdrav ekipa, prije nego što vidite video novi, vrijeme za našeg sponzora carVertical. Kao što znate, carVertical je s nama već nekoliko mjeseci i svaka preporuka za carVertical što se tiče kupnje novog automobila, imate u opisu komentara link gdje dobijete 20%, pa bi bio stvarno zahvalan svi koji provjeravate preko carVerticala da učinite to preko mog linka, ali ja imam isto tako neke interese koristiti, kako bi se reklo. Danas provjeravamo jedan automobil koji sam provjerio svojim prijateljima i odustali su od kupnje nakon provjere. Pitanje je bila G klasa. Znači sve je redalo, automobil je bio udre i još jedan put da naglasimo. Ovisi kolika je šteta, moj isto bio udran pa sam ga uzeo, ali ako je neko stvarno totalka onda vam se ne isplati, tako da automobil je u Njemačkoj bio na rasprodaji 2015. godine 8. mjesec, znači tada je otkriveno i oštećenje, znači prodaja je krenula nakon udesa. Znači s automobilom je više manje sve u redu, samo je oštećenje, to je G klasa, vama pokaziva u desnim vratima, sa šta je tu dobila unutrašnjost ne može se znat, ali trošak je 20 do 40 000 €, to je za to auto smiješno, to može biti nešto sitno, ali eto, neko će odustati, neko neće htjeti uzeti, čim to vidi neće mu se svidjeti, tako da to sve ovisi na vama. Iz tog razloga je stvarno carVertical svaka preporuka i tako ako se odlučite imate link s popustom, kodom gdje odmah odete na njihovu stranicu i što se mene tiče, meni bi to značilo, a vama bi bila svakako i preporuka prije kupnje da vam uštedi vrijeme i putovanje i novac koji potrošite da pogledate taj auto. Ekipa, dobrodošli na Project Cars Tuning. Nastavljamo sa malim update-om o bivšem Jerkovom Golfu. Kao što smo rekli, Golf je otišao od Jerka, ali je ostao na kanalu. To smo ponovili milion puta, ali opet ćemo. Nije mogao otići u gornje ruke, a danas ćete vidjeti mali dio slagalice. Zašto je to tako? Znači sad ćete vidjeti neke dijelove koji idu na ovoga Golfa, koji su trenutno tu i najavit ćemo neke dijelove koje uskoro stižu. Kao što znate, naš Oben nije ni kupio auto, MyFL ga je zamijenio i međuvremenu je naručio hrpu novih dijelova. Isto tako ovaj Golf treba biti zamišljen kao projekt 800+ konja, ali otišao je skalu više, sad pričamo o projektu 900+ konja. Jer je naručen TT855, najveći turbo za 2.5 DM2 motor od Turbo Engineeringsa i isto tako poručena je pumpa koja je, kao što ste mogli vidjeti, u pitanju je bio crveni RS3 isto. TTRS ima tu pumpu, Dairoza, ta pumpa ima jednu, to je ista pumpa koja se ugrađuje u Bugatije. Zato je toliko specifična, jako je skupa, ali neophodna je da može i držati taj pritisak od 800, 900, 1000 konja, mi da čak 1000 neka druga ide. To je to, još jedan put ja zahvaljujem Obenu koji je zbog mita došao iz Švicarske sa svojom suprugom Megi, došli su sa RS3, skupili su Golfa koji je nekoliko dana prije došao već kod Jerka, ali Jerko već radi na njemu, izmijenio je, kvačilo je, stavio drugo, tako da Jerko to paralelno radi, neke stvari ćemo uspjeti posnimiti oko ugradnje tih dijelova, a neke ćemo, nažalost nećemo moći zbog mog i Jerkovog vremena, ali bitno je da ste u toku šta se sve događa i kad bude testiranje u Golfu, imat ćemo sigurno neke brojke nove koje će uskoro biti. Ništa, idemo lagano krenuti dijelovima koji su tu. Idemo redom. Jerko je već zamijenio kvačilo, pitanje Don Octane poboljšano kvačilo, sad trpi 1200 Nm. Znači sad je spreman Golf za launchove do krajnjih granica. Znači to je neophodno da bi kvačilo ovo serijsko trpi neki 800-900 Nm, ali je s vremenom pitanje vremena kad će otići, iz tog razloga se svakako kvačilo treba poboljšati i za tu se priliku odabrao Don Octane jer ko s njima radi, to je jedna jako već popularna dosta popularna njemačka firma, te isto na njihovu stranicu vidite kakve alte rade i kakve oni imaju privatne automobile po 1000 i nešto konja, tako da Don Octane počeo. Nakon toga dolazi meni najljepši dio i najfascinantniji automobil, već ima šesteroklipne Stop-tech 380 mm košnice, ali naš Oben se odlučio na high level, dalje od toga nema, znači uzeo je opet šesteroklipne košnice, čeljusti od Rust Racing Linea, ali isto tako je uzeo karbon keramičke diskove. Znači to je umjetnost, znači vrhunac svega, isto 380 mm, znači kako to izgleda, to je nešto nevjerovatno. Znači, radi se, sigurno će biti jedan od golfova više preraša naš Balkan i susjedne države, mislim da će biti na svjetskoj razini ovaj golf kad se završi, da neće biti. Cijela priča o njemu je stvarno fascinantna, tako da Oben nastavlja još jednu razinu više. Sad imamo jedan zanimljiv uređaj, Vektor se zove. On vam točno dođe gdje je instalacija od Klimet, znači gdje su one rešetice od Klimet, on vam se tu ugrađiva, posebno je za golfa napravljen, vjerojatno ima i za slične modele, i on vam pokaziva klasične race varijante sportske vožnje gdje vam sve piše koliko su vam od potrošnje, od intervala, ubrzanja, mjerenje krugova, sve vam onako digitalan display, malo ozbiljnije naravi, da imate sve informacije na jednom mjestu, tako da vam bude zanimljivije to sve pratiti i grafički prikazano, tako da neko će reći nepotrebna sitnica, ali mislim da ja volim te gadgete, volim ne pretjerano, ali ovo će taman biti, tako da jedva čekam, to će Jerko danas ugrađivat, malo je on sa obvezama pa ne stignemo ga mi čekat, ali bit će tu zanimljivo, sve ćemo vam to pokazati kad bude ugrađeno kako radi. Nakon Vektora dolazimo do metanola, VMI, kao što ste mogli znati, metanol najčešće, najviše ga ugrađujemo zbog ljetnih vrućina, da hladan zrak struji automobilom i ima hlađenje vodeno. Za njih varijanti smo se više odlučili na e-mikseve, znači pričamo o etanolu, metanol, voda, a etanol je res gorivo, ali Oben je odlučio imati i metanol, čisto dok mu ne dođe pumpa goriva i turbo novi, čisto da vidi, da dobije nešto iz 100 konja, sad bi trebalo doći do tih 800 konja, da vidi malo brojke šta se dobilo, šta nije, tako da će Oben ima i metanol i etanol, znači imat će miks. Tako da će to Jerko to ugraditi, to bi volio da snimimo, ali to je jako popularan je metanol, da vidite kako izgleda ugradnja metanola, pa nadam se da ćemo to uspjeti snimiti ako Jerko već me ne preduhitri i to ugradi. Evo još jedan zanimljiv dio isto, usisna grana, zašto ona nam služi isto, pitanje je zrak, što imate više zraka cirkulira vam kroz motor, hladniji, auto će brže ići. Za razliku od original grane, originalna ima nekih restrikcija, malo blokira zrak, ova je skroz otvorena, tako da se može izvući maksimum iz njega. I stvarno izgleda puno brutalnije nego original. Eto, tako ste mogli vidjeti neke dijelove koje je naš Oben naručio. Eto, vidjeli ste neke od dijelova koji su već stigli, evo isto je tu poznati stari usis od APR-a, Jerko je, mogli ste vidjeti u zadnjem videu dok je još bio glasan, Jerko se sviđa da je onako kutija, da izgleda sve ko serijala, a dok Oben voli da se naglasi, tako da je vratio stari APR usis, nije vratio stari, nego kupio novi, ali izgleda ko stari od Jerka. Tu je od APR-a kolino, tako da je već maksimalno urađeno na automobilu, nema stajanja, znači projekt se nastavlja, kao što smo rekli 900 plus konja, vjerojatno će biti najsnažniji DM2 motor, imamo neke brojke, već je sad u top 3, tako da ćemo vidjeti krajne rezultate, iako su svi govorili DM2, ali opasno ide golf. Isto jedna jako bitna stavka promjene ovog automobila dolazi do unutrašnjosti. Pogledajte nova sjedala. Znači sjedala su stvarno Recaro posebno rađena. Nema riječi. Svi su kad je automobil bio su govorili zašto ne dođu neke školjke. Došla su najbrutalnija sjedala. Oben je opet tija da mu auto bude udobno, da se može voziti, da može ići s njim na put, zato je napravio da budu što udobnija, što mekša, ali što najbitnije, školjke su školjke, vidi se kako izgledaju, tako da svaka čast i stvarno izgledaju ono, ko tvornica, čak i bolje. Tako da se tu nema šta reći, auto izgleda, bija je savršena, sad je još savršeniji i jedva čekam prve rezultate, prve brojke i kažem, mogli ste vidjeti na mitu kako auto kad se ispali, koji su to zvukovi, koji je to auspuh, ali eto nadam se da ćete biti zadovoljni krajnjim ciljem i krajnjim brojkama. Još jedna stavka gdje je Oben dobija nekoliko konja, sad ćete vidjeti sada. Project Cars Tuning naljepnica. Hvala Obenu što je tija da zalipimo tu naljepnicu, njegov auto dolazi naravno, tu još poviše je Jerkov auto Jukići, Obenu Instagram, ali evo Obena dobija se 20 konja samo sa naljepnicom, tako ako želite biti najbrži i biti dio najbrže familije na Balkanu, sve stoji, brojke govore za nas, mi ne hvalimo se na pamet, nego sve transparentno, kako bi se reklo, Dregi approved, Dregi je to odobrio, tako ima ko brži slobodno se nek se javi. Evo naravno idemo i privjesak isto na auto, jer još nije to stigao staviti, tako da je tu i privjesak, nalja, miris, ima svega, tako slobodno se javite. To bi bilo to, to je bio zamišljen kao neki kratki update o Golfu, jer sad će to Jerko ići ugrađiva pa ćemo vidjeti šta ćemo snimiti. Ja bih volio iskreno snimiti taj metanol, ugradnju metanola, ali to je stvarno popularno i ne bi bilo loše da vidite kako to izgleda. Kvačilo je već stavljeno, to ste vidjeli kad smo tara stavljali, Deku 500, mijenjač se skida, on ide uz motor, zamijeni se kvačilo, znači to je vrlo jednostavno, to ste već maltene gledali. Šta će još biti zanimljivo? Biće zanimljivo brojke testiranja, to ćemo sigurno probati snimiti sa Jerkom. I to bi bilo to dok ne dođe pumpa, novi turbo. Mislim da će Golf svakako ići jako brzo, da će Oben odvoziti koju otrku. Njemu je Osijek jako blizu, on je iz Našica, tako da to bi bilo to. Ništa, ostanite mi lagani i vidimo se u novim projektima i novim videima. Pozdrav!